Moje ime je Saša Popović. Živim u Crnoj Gori, zemlji bogatoj prirodom. U Crnoj Gori brdo je pred okom, a misao za brdom. U takvoj topografiji fotografisanje pejzaža predstavlja umjetnost naslućivanja. Iza svake planine postoji nešto što nas mami, što nam raspaljuje želju da saznamo šta je iza, da proniknemo u tajne prostora. Isto kao što je izazovan put od podnožja planine do vrha, tako je izazovan i put od oka do srca. I jedan i drugi put postiču uzvišena osjećanja i mijenjaju naš doživljaj i shvatanje svijeta. I ne samo svijeta, nego i nas samih. Hladni i beskonačni svemir i besano oko koje luta po njemu dio su iste prirode. Za dobru fotografiju pejzaža katkada moraš čekati satima, čekaš sjenke, odsjaje, čekaš pokret lišća, povijanje grana, boju neba, čekaš da oblak dođe ili prođe. I tako srećen i uzbuđen čekaš i drtiš pred magijom svjetla i sjenki. Na kraju tvoja fotografija o svemu tome govori dok ćuti. Kolekcija fotografija prizivanje svjetlosti je isječak mog traganja za prostorom i svjetlom. Priroda je moj studio. U njoj postoji svjetlo koje ja ne mogu da, kojim ja ne mogu da upravljam, već prema kojem se upravljam. I suncokret i ja radimo isto, prizivamo svjetlosti.